vaše knjige. Prvo ću vas pitati ono što ljude naročito zanima. Ajmo krenuti s glazbom. Zašto tvrdite da na glazbenom polju dolazi do stvaranja nekakve nove treće Jugoslavije, takozvanog regiona? Kako to na primjeru glazbe? Ajmo, glazba, sport pa kultura. Dakle ovako, od 2000. svi segmenti hrvatskog društva, svi relevantni, počeli su se sa nacionalnih rješenja vraćati prema starojugoslavenskim rješenjima. Glazba je tu jedna posebna tema, ali podsjetit ću najprije. To je u prvom redu kulturni život. Vi danas, ako ne snimate koprodukciju sa Srbijom ili sa srpskim glumcima, to je već sad na razini političke nekorektnosti. Vi ako danas radite Romeo i Juliju, ako je Romeo Hrvat, Julija mora biti, ako ne, glumica iz Crne Gore, onda glumica iz Srbije. Pogledajte Dubrovačke ljetne igre. Oprostite, pa obično je obrnuto. Ili obrnuto. Obično je obrnuto. Dakle, ušli smo... Julija mora biti Hrvatica, a Romeo je Srbin. Tako je. Dakle, u kulturnom posebno ćemo govoriti o kulturi. U športu, nevjerojatno je, ne postoji ni jedna regionalna, ne postoji ni jedan momčarski šport koji nema regionalnu, a pritom regionalna je Jugoslavenska liga. Postoji seniorski, juniorski, imate regionalnu ligu. Dakle, oni su već, ušli su, imate vaterpolo, imate košarku, imate rukomet muške i ženske, imate juniorski nogomet. Seniorski nije pao jer UEFA ne da, iz stotinu razloga. Došlo bi do rata. Ali da se vratimo sad na glazbu. Sve je počelo kao i uvijek sa glazba, kultura, šport. To je naprosto prostor u kojoj je bilo najlakše na neki način osvojiti. Dakle, vi kad slušate glazbu iz hrvatske diskoteka, vi ne znate gdje prestaje Hrvatska, počinje Srbija. Vi kad pogledate način na koji su oni taj prostor pokrili, prvo i osnovno, mi se uopće nismo postavili kao država. Toni Cetinski je jedan put pričao kada je 90. godina, dakle, gotovo na početku karijere, pjevao u Italiji u jednom hotelu. Kako izgleda kad vi gostujete u drugoj državi? Hrvatska je jedna država, Srbija je druga država. Dakle, vi morate, vlasnik hotela ili lokacije gdje svirate, pjevate, mora donesti potvrdu. Prvo, Talijanske glazbene unije, da niti jedan glazbenik talijanski nije taj dan htio ili tražio pjevati i svirati tamo. I hotel vam mora poslati potvrdu ako pjevate u hotelu. Isto tako da je on pokušao angažirati, ali da se nitko od članova Talijanske glazbene unije nije javio. Tako to izgleda kad suverena država rješava jedan problem. Pogledajte srpske pjevače koji ulaze u Hrvatsku kao da je to zapravo bivša Jugoslavija. Kao da su došli s Arkanom. To je sad jedna stvar. Druga stvar, dobar dio tih pjevača dolazi izravno sa Arkanovog stola. Vi imate Boru Drljaču koji je pjevao, ma ne samo po bivše okupiranom prostoru, pa on sad pjeva lokalnim Srbima, pa je sad to neka reminiscencija. On je pjevao u Puli, imao je koncerte i koncerte po Istri. Boro Drljača je čovjek koji veliča ne samo Arkana, Radovan Karadžić. I u Zagrebu je bio Miroslav Ilić. Imate Aco Lukasa, recimo Aco Lukas, našao sam podatak, taj čovjek bio u zatvoru slučajno u trenutku kada je, mislim da je pukovnik bio Radić, Vukovarski, odlazio u Brisel. I Aco Lukas, čovjek koji pjeva širom Hrvatske i Zagreba, u zatvoru mu drži mini koncert zbog nepravednog puta u Hag mog prijatelja Radića. Dajte sad još za ove mlađe, tko je Radić? Ja znam tko je Radić, ali dajte da ovi mladi... Pukovnik Radić je čovjek koji je izravno odgovoran za masakr na Ovčari. Dakle, to je čovjek koji je zbog toga i osuđen i optužen i rekonstatiran na njegovo... On je bio u zatvoru igrom slučaja s njim i kad je ovaj odlazio, to je bila više tužaljka, ali u slavu i čast... A znate kako je to u Varaždinu riješio gradonačelnik Čehok svoje dobro? Nemate medija koji će o tome... Zapravo, gradonačelnik Čehok, kojeg ću sad pohvaliti u Varaždinu, je naprosto klubovima koji puštaju Acu Lukasa stavio jedno radno vrijeme tako da naprosto nisu više mogli izdržati financijski u Varaždinu, zato dugo godina nije bilo cajke. Dakle, postoje rješenja, ali naravno neko se tog posla i problema mora prihvatiti. Međutim, to ništa na tom planu nismo napravili. Sad imate, ove godine ste imali po prvi put festivala regionalne glazbe.
to djeluje dosta mondeno i djeluje, naravno, prenosio je RTL Hrvatski, prenosile su dvije srpske televizijske stanice. Možete misliti za 10-15 godina kako će to izgledati. Ne bi me čudilo da HTV to prenosi. Naravno, lukavi Srbi su sve prve nagrade dali Hrvatima. Toniju Cetinskom, Jeleni Rozgi i tako dalje. Tako da dogodine ponovo dođu. A nagrade na tom regionalnom festivalu odabrale je 200 radijskih postaja. Otkud? Naravno, iz regije. Iz regiona. Dakle, oni imaju Weekend Media Festival nije ništa drugo nego, tako se službeno zove, regionalni festival komunikacija. Dakle, on je opet regionalan. To je ono mali Davos u toj sceni. To je Rovinj. Ovdje imate nagrade, imate na slici Toni Cetinski, Jelena Karleuša, čekaju nagrade na regionalnom glazbenom festivalu ove godine prvi put održan. Dakle, oni su u tome otišli do kraja. To je isto kao Beogradsko leto. Klimoviću, Karleuša je u dosta toga otišla do kraja, ali... Dobro, to je sad drugo. Hoću vam reći, dakle, mi uopće nemamo pojma do koje razine, u kom segmentu je cijela priča otišla. Dakle, ovo jest regija kao treća Jugoslavija, jer su ta sva rješenja malo pomalo vraćaju nas zapravo potpuno do kraja. Zove se regija pitko je, nikome na prvu loptu to nije problematično, naziv je nevin, ali kad pogledate sadržaj, ta sva rješenja su regionalna. Gledajte, ja nemam ništa protiv regije, ali regija jednoj rijeci je Italija i Slovenija. Ne može riječki vaterpolo klub Primorje igrati vaterpolo u ligi sa vaterpolistima iz Šapca. A to se baš događa. U istoj ligi je Šabac i Rijeka. Kad su Rijeka i Šabac bili regije? Samo jedan put, u Jugoslaviji. Dobro, tamo oni koji su stvorili drugu Jugoslaviju nisu ni sišli s vlasti od 40. Prvo ću vas pitati ono što ljude naročito zanima. Ajmo krenuti s glazbom. Zašto tvrdite da na glazbenom polju dolazi do stvaranja nekakve nove treće Jugoslavije, takozvanog regiona? Kako to na primjeru glazbe? Ajmo, glazba, sport pa kultura. Dakle, ovako, od 2000. svi segmenti hrvatskog društva, svi relevantni, počeli su se sa nacionalnih rješenja vraćati prema starojugoslavenskim rješenjima. Glazba je tu jedna posebna tema, ali podsjetit ću najprije. To je u prvom redu kulturni život. Vi danas, ako ne snimate koprodukciju sa Srbijom ili sa srpskim glumcima, to je već sad na razini političke nekorektnosti. Vi ako danas radite Romeo i Juliju, ako je Romeo Hrvat, Julija mora biti, ako ne, glumica iz Crne Gore, onda glumica iz Srbije. Pogledajte Dubrovačke ljetne igre. Oprostite, pa obično je obrnuto. Ili obrnuto. Obično je obrnuto. Dakle, ušli smo... Julija mora biti Hrvatica, a Romeo je Srbin. Tako je. Dakle, u kulturnom posebno ćemo govoriti o kulturi. U športu, nevjerojatno je, ne postoji ni jedna regionalna, ne postoji ni jedan momčadski šport koji nema regionalnu, a pritom regionalna je Jugoslavenska liga. O tome ćemo malo više. Postoji seniorski, juniorski, imate regionalnu ligu. Dakle, oni su već, ušli su, imate vaterpolo, imate košarku, imate rukomet muške i ženske, imate juniorski nogomet. Seniorski nije pao jer UEFA ne da, iz stotinu razloga. Dobro, došlo bi do rata. Ali da se vratimo sad na glazbu. Sve je počelo kao i uvijek sa glazba, kultura, šport. To je naprosto prostor u kojoj je bilo najlakše na neki način osvojiti. Dakle, vi kad slušate glazbu iz hrvatske diskoteka, vi ne znate gdje prestaje Hrvatska, počinje Srbija. Vi kad pogledate način na koji su oni taj prostor pokrili, prvo i osnovno, mi se uopće nismo postavili kao država. Toni Cetinski je jedan put pričao kada je 90. godina, dakle, gotovo na početku karijere, pjevao u Italiji u jednom hotelu. Kako izgleda kad vi gostujete u drugoj državi? Hrvatska je jedna država, Srbija je druga država. Dakle, vi morate, vlasnik hotela ili lokacije gdje svirate, pjevate, mora donesti potvrdu. Prvo, Talijanske glazbene unije, da niti jedan glazbenik talijanski nije taj dan htio ili tražio pjevati i svirati tamo. I hotel vam mora poslati potvrdu ako pjevate u hotelu. Isto tako da je on pokušao angažirati, ali da se nitko od članova Talijanske glazbene unije nije javio. Tako to izgleda kad suverena država rješava jedan problem. Pogledajte srpske pjevače koji ulaze u Hrvatsku kao da je to zapravo bivše Jugoslavije. Kao da su došli s Arkanom. To je sad tako. To je sad jedna stvar. Druga stvar, dobar dio tih pjevača dolazi izravno sa Arkanovog stola. Vi imate Boru Drljaču koji je pjevao, ma ne samo po bivše okupiranom prostoru, pa on sad pjeva lokalnim Srbima, pa je sad to neka reminiscencija. On je pjevao u Puli, imao je koncerte i koncerte po Istri. Boro Drljača je čovjek koji veliča ne samo Arkana, Radovana Karadžića. I u Zagrebu je bio Miroslav Ilić.
Imate Aco Lukasa, recimo Aco Lukas, našao sam podatak, taj čovjek bio u zatvoru slučajno u trenutku kada je, mislim da je pukovnik bio Radić, vukovarski, odlazio u Brisel. I Aco Lukas, čovjek koji pjeva širom Hrvatske i Zagreba, u zatvoru mu drži mini koncert zbog nepravednog puta u Haag mog prijatelja Radića. To je dajte sad još za ove mlađe, tko je Radić? Ja znam tko je Radić, ali dajte da ovi mladi... Pukovnik Radić je čovjek koji je izravno odgovoran za masakr na Ovčari. Dakle, to je čovjek koji je zbog toga i osuđen i optužen i rekonstatirana njegova... On je bio u zatvoru igrom slučaja s njim i kad je ovaj odlazio, to je bila više tužaljka, ali u slavu i čast... A znate kako je to u Varaždinu riješio gradonačelnik Čehok svoje dobro? Nemate medija koji će o tome... Zapravo, gradonačelnik Čehok, kojeg ću sad pohvaliti u Varaždinu, je naprosto klubovima koji puštaju Acu Lukasa stavio jedno radno vrijeme tako da naprosto nisu više mogli izdržati financijski u Varaždinu, zato dugo godina nije bilo cajke. Dakle, postoje rješenja, ali naravno neko se tog posla i problema mora prihvatiti. Međutim, to, ništa na tom planu nismo napravili. Sad imate, ove godine ste imali po prvi put festivala regionalne glazbe. To djeluje dosta mondeno i djeluje, naravno, prenosio RTL hrvatski, prenosile su dvije srpske televizijske stanice. Možete misliti za 10-15 godina kako će to izgledati. Ne bi me čudilo da HTV to prenosi. Naravno, Lukavi Srbi su sve prve nagrade dali Hrvatima. Toniju Cetinskom, Jeleni Rozgi i tako dalje. Tako da dogodine ponovo dođu. A nagrade na tom regionalnom festivalu odabralo je 200 radijskih postaja. Otkud? Naravno, iz regije. Iz regiona. Dakle, oni imaju Weekend Media Festival, nije ništa drugo nego, tako se službeno zove, regionalni festival komunikacija. Dakle, on je opet regionalan. Ovo, to se radi, to je ono mali Davos u toj sceni. To je Rovinj. Ovdje imate nagrade, imate na slici Toni Cetinski, Jelena Karleuša, čekaju nagrade na regionalnom glazbenom festivalu, ove godine prvi put održan. Dakle, oni su u tome otišli do kraja. To je isto kao dobro, Beogradsko leto. Klinoviću, Karleuša je u dosta toga otišla do kraja, ali... Dobro, to je sad drugo. Hoću vam reći, dakle, mi uopće nemamo pojma do koje razine, u kom segmentu je cijela priča otišla. Dakle, ovo jest regija kao treća Jugoslavija, jer su ta sva rješenja malo pomalo vraćaju nas zapravo potpuno do kraja. Zove se regija Pitkoje, nikome na prvu loptu to nije problematično, naziv je nevin, ali kad pogledate sadržaj, ta sva rješenja su regionalna. Gledajte, ja nemam ništa protiv regije, ali regija jednoj Rijeci je Italija i Slovenija. Ne može riječki vaterpolo klub Primorje igrati vaterpolo u ligi sa vaterpolistima iz Šapca. A to se baš događa. U istoj ligi je Šabac i Rijeka. Kad su Rijeka i Šabac bili regija? Samo jedan put. U Jugoslaviji. Dobro, tamo oni koji su stvorili drugu Jugoslaviju nisu ni sišli s vlasti od 45. Ali idemo sad... Ha, šta da vam kažem? Hrvatska regija kao treća Jugoslavija. To vam je to. Ja svako malo kao didaskalija u knjizi ubacujem da je situacija normalna, da je ovo Hrvatska država, a ne Hrvatska kao komad regije. Da li bi ovo bilo moguće? Da li bi ovo bilo moguće? Pa da li bi ovo čemu vi govorite bilo moguće? Obzirom da ovo nije Hrvatska država sadržajno. Hrvatska država ima svoje granice, ima svoju himnu, valutu, vojsku i tako dalje. I ona je neupitna. Ja se nadam da će trajno trajati. Ali njezin sadržaj je jugoslaveniziran. Kulturna suradnja, nasilna kulturna suradnja, moram reći, je krenula odmah nakon 3. siječnja. Poznato je da je ministar kulture Tonči Vujić imao veliki problema, recimo, sa kazalištima. Glumci u Gavelli su davali otpor tome da moraju igrati u Crnoj Gori. To je baš bio naputak, morate. Dakle, u cijelu se priču krenulo zapravo... Dobri su ti glumci u Gavelli. Jezik. Zbog čega neke televizije ne titluju srpske serije, srpske filmove i tako dalje, puštaju ih. Mene to smeta, ja ne razumijem što oni pričaju, zašto nemamo dole titul? Borba